Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti u aktualnim turskim serijama i glumcima. Sila Turkoglu je na svom Instagram storiju objavila jako lijepu čestitku Halilu Ibrahimu Džejhanu povodom njegovog rođendana. A ona glasi ovako. Toliko je trenutaka koji ne mogu stati u ovu priču. Toliko smo naučili jedno od drugog na ovome putu. Ja sam uvijek uz tebi, ti si uvijek uz meni. Sretan rođendan. Sva sreća da postojiš. Zahvalna sam što si sa mnom na ovom putu koji zajedno koračamo. Drago mi je što te imam. Danas si ti zvijezda. Veliki pozdrav.